Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Velike Jude. Danas govorimo o izboru srednje škole, a time obično i budućeg zanimanja, što je prva i veća odluka koju dijete donosi u životu. Pogledajmo zajedno uvodni prilog. Sredina je petog mjeseca i vrijeme u kojem po osnovnim školama diljem zemlje počinju testiranje učenika vezana za izbor srednje škole. Upravo je izbor srednje škole prvi veći izbor kojeg će dijete donijeti u životu jer za sobom povlači i često i odluku budućeg zanimanja. Odabir škole tako može biti izvor brige djetetu nerijetko i jer su kroz osnovnu školu djeca još vrlo razigrana, te nedovoljno svjesna odgovornosti koja je pred njima, a sve se preklapa i s periodom ulaska u adolescenciju, koji je sam po sebi često buran i zahtjevan. Adolescentima je često teško dugoročno planirati, budućnost može djelovati jako daleko ili pak zastrašujuće. Važno je imati na umu kako svaka promjena može biti stresna, pa tako i rastajanje od osnovnoškolskih prijatelja, upoznavanje novih, uklapanje u novu, nepoznatu sredinu. Upravo se u novim sredinama mladi ljudi mogu osjećati neshvaćeno, izolirano i anksiozno. Tu su onda na djelu njihovi roditelji, ali i stručne razvojne službe koje moraju biti dostupne. Što je sve važno pri donošenju odluke, koje informacije trebamo prikupiti i kako do njih doći, gdje upitati za savjet, u čemu nam mogu pomoći savjetnici za profesionalno usmjeravanje, kako pomoći djetetu koje se ne snalazi dobro u svojoj novoj školi. O tim i drugim temama u Velikim Judima govori školska psihologinja Marina Gavrančić. S nama je danas gospođa Marina Gavrančić, školski psiholog. Marina, dobar vam dan, dobrodošli u Velike Jude. Hvala, dobar dan i vama. Za početak, možemo li reći da su djeca kroz osnovnu školu zapravo još vrlo zaigrana, možda nisu svjesna odgovornosti koja ih čeka, taj se period odabira srednje škole nekako poklapa s ovim razdobljem, burnim razdobljem i zahtjevnim razdobljem adolescencije, koliko je onda njima taj izbor srednje škole izvor stresa i brige? Da, nalazimo se baš u tom periodu, je li, kada većina djece završnih osmih razreda i njihovi roditelji nalaze se pred jednom zahtjevnom odlukom izbora srednje škole i pred zapravo jednim prijelaznim periodom koji naravno uvijek vuče sam sa sobom određeni stres, određenu tjeskobu, frustraciju. Svaka promjena u životu čovjeka naravno uvijek je praćena dozom nekakve tjeskobe, i očekivanja i uzbuđenja, ali i nekakvog straha uslijed novih životnih zahtjeva. Tako da naravno mnogi roditelji osjećaju da je dijete u ovom periodu još uvijek jako zaigrano, jako veselo, vrlo nezrelo i čini im se zapravo gotovo pa nemoguće da dijete i može donijeti pravilnu odluku o izboru svoga budućega zvanja u toj dobi i naravno da im je pomoć u tom periodu potrebna. Ja bi na to rekla da dosta roditelja i djece zapravo ovaj period spontano donesu odluku o svome obrazovanju. Nekad ispadne dobra odluka, nekad osjete i da su možda mogli učiniti bolji izbor, ali u većini slučajeva ipak roditelj koji godinama prati, poznaje svoje dijete, poznaje njegove sposobnosti, karakteristike, jake strane, slabe strane, interese svoga djeteta i zapravo kao produkt jednog praćenja i obrazovanja kroz osnovnu školu ta odluka može doći prirodno, naravno prirodno kroz razgovor sa vlastitim djetetom. Dobro je u tom slučaju po meni uvijek porazgovarati i sa stručnim osobljem u školi, s razrednicom, predmetnim profesorom koji dobro poznaju dijete, prate ga jedan niz godina, sa stručnom službom škole, obavezno možda prikupiti dosta informacija o tome koje škole uopće postoje u vašem gradu, šta vaša zajednica nudi, a nekada će naravno biti potrebna i nekakva dodatna stručna pomoć. Drago mi da ste spomenuli roditelje, naravno oni su tu važan faktor. Što bi po vašem mišljenju, kako bi se oni zapravo trebali postaviti? Je li poželjno da oni sugeriraju djeci izbor srednje škole ili bi ipak oni trebali prepustiti djeci glavnu riječ, a oni nekako biti tu sa strane u tom procesu? Ovako, negdje ispravan odgovor bi bio između ta dva procesa. Naravno da nije dobro da sam roditelj gura dijete u određeno izbor zvanja, posebno da nekako ta odluka bude nametnuta, a da ni dijete sebe ne vidi svojim sposobnostima, svojim interesom u toj školi. Zapravo mislim da odgovor leži u sredini. Znači, to je odluka o izboru srednje škole nešto što roditelj i dijete donose zajedno. Znači, odluka nije nametnuta, pogrešno je prepustiti djetetu u osmom razredu da
samo možda odabere školu. Iako postoji jedan dio djece, uglavnom su to djeca koja imaju dobre ocjene, možda su malo zrelija od prosjeka, i onda dođe prirodno zapravo sama odluka, a i razrednik je taj koji spontano kroz obrazovanje uvijek djetetu možda pita ga, vidje ga negdje, procijeni ga dobro i sugerira. Tako da se dođe vrlo jednostavno do te odluke. Međutim, u nekim slučajevima naravno da je taj proces otežan i onda je poanta da do njega dođu do te odluke roditelji dijete zajedno kroz komunikaciju. Nikako da se ta odluka nameće, ali niti da bude prepuštena djetetu koje je često u toj dobi potpuno nezrelo i može zapravo nerealno procijeniti zapravo svoj izbor zvanja. Ono što sam rekla, dobro se u svakom slučaju informirati koje škole u vašoj zajednici postoje. Ako nisu roditelji sigurni koji izbor zvanja je dobar, pogledati malo principom eliminacije, znači koje su sposobnosti vašeg djeteta, koje su njegove dobre strane, koje su njegove loše strane. Sigurno nećete djetetu koje u matematici postiže niske rezultate sugerirati neku matematičku gimnaziju ili tehničku školu. Već ćete prirodno razmišljati da je to dijete društvenjak i da možda nekakav drugi izbor znanja je za njega bolji. Kao što sam rekla, tu su razrednik i nekakav predmetni profesor koji prate dijete dugi niz godina, zapravo od velike pomoći da vi preispitate i sami sebe koliko ste vi realni u procjeni svoga djeteta. Nekad je roditelju najteže vidjeti svoje dijete objektivno. Po potrebi se može uvijek obratiti stručnoj službi koja danas postoji u većini osnovnih škola, a jednom dijelu roditelja, i mislim da je to ovdje jako važno naglasiti, jer mislim da je njima izbor srednje škole zapravo najviše otežan, to su roditelji koji imaju dijete sa posebnim potrebama, sa nekakvim razvojnim specifičnostima. Tako da ukoliko dijete ima nekakve smetnje poput disleksije, disgrafije, diskalkulije, ako je dijete imalo nekakve emocionalne smetnje, ako je prošlo određenu traumu, jako, jako dobro je zapravo pažljivo promisliti ovu odluku. I ne treba zazirati od razgovora sa stručnjakom, jer struka vam tu zaista može jako puno olakšati cijelu stvar. Postoji također služba pri našem Zavodu za zapošljavanje, znači služba za profesionalnu orijentaciju, koja provodi jedan kompleksan postupak. Znači, nije potrebno da svako dijete ga prođe, jer je to zaista jedan zahtjevan postupak testiranja sposobnosti, interesa, motivacije djeteta. Obavlja se razgovor djeteta, razgovor s roditeljem i zapravo je jedan kompleksan postupak. Ali u slučaju da dijete ima bilo kakve razvojne specifičnosti, ja bih svakako preporučila da ga prođe. Također bi tim roditeljima preporučila da dođu možda u školu za koju su zainteresirani i porazgovaraju sa stručnom službom te škole. Mnogi roditelji ovo zanemare. Vrlo bitno je zapravo, i ljudi su vam uglavnom dostupni za ovakav razgovor, znači doći u školu za koju ste zainteresirani i obaviti taj razgovor ukoliko problemi postoje. Zašto? Zato što to će toliko omogućiti vam ne samo donošenje pravilne odluke o budućem zvanju, nego će također ćete izbjeći taj jedan stresni period početka nove školske godine, nove sredine, adaptacije na školu kod djeteta koja ima određene teškoće. Znači, zaista je neprocjenjiva uloga struke u tom dijelu da pomogne i roditelju i djetetu informacijom kako se što bolje prilagoditi, ali naravno i pripremi u daljem radu svoj kolektiv ili za rad s takvim djetetom. Slažem se da je ta dostupnost stručnih službi zaista sada nešto što je uobičajeno. U većini škola postoje psiholozi, socijalni pedagozi, logopedi itd. Ali što je sa tom nekakvom potporom i pomoći na razini osnovne škole u smislu testiranja? Kako izgledaju ta testiranja točno? I je li to nešto što je zakonom propisano za sve škole ili je to ipak nešto što je individualno? Ovako. Pri upisu u osnovnu školu djeca sva prolaze testiranje, tu se već mogu uočiti nekakva odstupanja. Mislim da danas moje kolege u osnovnim školama zaista tu odrađuju jedan golemi posao, često komuniciraju sa samim vrtićem iz kojeg je dijete poteklo kako bi se što ranije uočili nekakvi mogući problemi i preventivno rješavali. Tako da jedan taj dio je jako, jako važno obaviti već u ranim fazama razvoja djeteta zato što je tada pomoć ima najveće rezultate. Znači, ukoliko se vi dobro prilagodite djetetu, ja sam psiholog koji radi u srednjoj školi, pa moje područje je ipak ovo, ali jako važno je reći svim roditeljima da ukoliko dijete ima neke teškoće, zapravo da ne treba zazirati od pomoći stručnjaka,
Jer ukoliko se dijete testira u osnovnoj školi, i danas se to zaista radi, pitali ste kako izgleda, svaki psiholog koristi u svome radu kako intervju i razgovor s roditeljem i djetetom, tako koristi određene testove ili psihologijske mjerne instrumente. Osim toga, konzultira se sa profesorima koji prate dijete i na taj način možete donijeti jednu pravilnu procjenu djeteta. Naravno da dijete koje ima određene teškoće, određene posebnosti, to mogu biti i zdravstvene teškoće, emocionalni problemi, teškoće u učenju. Vjerojatno u školi se najviše obradi ovaj dio problema, to su specifične smetnje učenja, da se tako dijete dalje prati i da onda u osnovnoj školi ili pri završnom razredu uglavnom će psiholog ta osoba koja uputi roditelja u službu za profesionalno savjetovanje pri zavodu za zapošljavanje. A često ljudi nekad se odluče i privatno proći određenu procjenu, što je naravno također produktivno i dobiti nekakve dodatne savjete od stručnjaka. Ono što ja kao psiholog koji radi u srednjoj školi bi zaista naglasila važnost zapravo roditelja da razmišlja o prilagodbi takvog djeteta. Evo, ja moram priznati da ljudi mi se često obraćaju sa pitanjem ne samo o izboru zvanja, nego zapravo kako pomoći djetetu da se što bolje prilagodi u ovom prijelaznom periodu. Ali kao što ste rekli, roditelji često vide da je dijete dosta razigrano, nezrelo, da nije sposobno uopće doživiti odgovornu promjenu koja ga očekuje. Onda i njih same uhvati zapravo tjeskoba, kako će to sve izgledati, kako će se dijete prilagoditi na novo nastale uvjete, kako će prihvatiti novu školsku sredinu, da li će dobro reagirati na nove profesore, na novi način rada, da li će biti sada otežani zahtjevi rada, već opterećenje u učenju, kako će se prilagoditi dijete u novu socijalnu sredinu. Djeca također muče svi ovi problemi, iako oni često sami ih neće kod kuće iznijeti roditeljima. Najviše se brinu kakva će biti adaptacija na novi razred i kako će reagirati na gubitak prijatelja iz osnovne škole. Tako da zapravo je dobro djetetu malo pomoći da prođe ovaj jedan specifičan period. Kao što sam rekla, svaka promjena u životu čovjeka zapravo vuče određeno očekivanje. Ako je pozitivna promjena, određenu radost, veselje, ali često vuče i određenu tjeskobu. Kada roditelj razgovara svojim djetetom, čak i ako problemi ne postoje, ako je odluka donesena o izboru srednje škole, ako roditelj priča na jedan pozitivan način o novim izazovima s djetetom, na taj način najbolje će pripremiti dijete za srednju školu. Zašto? Razgovarajući s djetetom na svim pozitivnim ishodima, ukazujući mu na dobre strane koje će slijediti u ovom novom periodu njegovog života, vi zapravo učite jednu mladu osobu na koji način se treba suočavati sa životnim izazovima. Na to način vaše dijete uči da inače životne promjene promatra sa dakle jednom radošću, iščekivanjem i razmišljanjem o pozitivnim stranama toga izazova. I ta mlada osoba uči doživljavati nove promjene u životu kao izazove, uzbuđenja, a ne kao prijetnje. Ukoliko roditelj je sam tjeskoban, onda često svoj nemir, svoju tjeskobu, svoj strah vrlo lako prenese na dijete. Onda i dijete dolazi u školu zapravo razmišljajući o svim onim stvarima koje mogu poći krivo. Također dolazi tjeskobno u razred, u grču, pa onda i taj proces socijalizacije i adaptacije na cijelu tu novu sredinu jako otežan. Znači, ukoliko roditelji zapravo razgovaraju s djetetom na jedan prirodan način, to nije nikakav stručan psihološki razgovor, zapravo na prirodan način, ukazujući mu što sve lijepo će proizaći iz te jedne životne promjene, dijete će doći dosta opušteno i zadovoljno u školu i ta adaptacija će proći najbezbolnije. Naravno, dijete će na takav način naučiti da i buduće životne događaje promatra kao izazov. I to je jedna od ljepših stvari koje možete prenijeti na vlastite dijete. Upravo tu njegovu percepciju usmjeriti na jedan pozitivan način. Možete li izdvojiti te trenutke kad se djeca osjećaju nesigurno, možda izolirano, neshvaćeno? Jesu li oni spremni prihvatiti možda pomoć, potražiti pomoć psihologa u školi i što im onda u tim trenucima savjetujete? Kako rješavate te probleme? Ovo je vrlo, vrlo općenito pitanje. Svaki psiholog će vam reći zapravo da u svom radu se suočava s jednom vrlo širokom lepezom problema. Pa neki od njih pojedinačno zahtijevali bi, nažalost, cijelu emisiju da se temeljito obrade.
Znači, vi nalazite se u različitim situacijama s djecom. Veliki dio tih problema zapravo proizlaze iz jednog normalne faze odrastanja koja često vuče zabrinutost, tjeskobu, osjećaj usamljenosti, neprihvaćenosti u društvu. Danas djeca moraju se prilagoditi ne samo razrednoj sredini, već jednoj popularnosti kroz Facebook. Svako dijete danas vam ima u prosjeku Instagram, Facebook, WhatsApp, Viber. Znači, razna sredstva komunikacije na kojima treba stvoriti tu svoju idealnu sliku prema svojoj okolini. Naravno da sam proces adolescencije je jednim dijelom težak i zahtjevan, što mnogi roditelji zaboravljaju, jer dijete se nalazi pred jednom velikim teškim periodom kojem treba od jednoga maloga djeteta, od kojeg se ne očekuje u životu nikakva odgovornost, nema velikih pritisaka, nema velikih očekivanja, odjednom mora prorasti u jednu zrelu osobu, u osobu koja je spremna donijeti odgovorne, racionalne odluke. Naravno da se taj period ne odvija preko noći, već zapravo traje jedan vremenski period i zapravo su roditelji i škola upravo ti koji podržavaju i guraju dijete u tom trenutku. Tako da iz toga izviru razno razni procesi, jeli, s kojima dijete se suočava nekakvom nesigurnošću, osjećajem da nije zadovoljilo nekakve norme vršnjaka, nekakvom depresivnošću koja nije izražena, teškoćama učenja. Ja vjerojatno u školi dosta često radim s djecom koja imaju nekakve specifične smetnje u učenju, u radu. Također imate dio djece koje su proživjele nekakve životne traume. U jednom postotku djece radite s djecom koja imaju nekakvu kliničku sliku anksioznosti, depresivnosti, agresivnosti i sl. Ali kao što sam rekla, svaki od tih problema zahtijevao bi jednu kompleksnu emisiju. Pitali ste me još u sklopu ovoga pitanja da li djeca dolaze. Ne znam da li sam ja možda realna. Mislim da se sve više djece zaista otvoreno obraća za pomoć školskom psihologu, što ja mislim da je zapravo odlično. Ja doduše radim u jednoj manjoj školi koja je privatna škola u kojoj zapravo imamo mali broj učenika u školi, u razredima i zapravo je povezanost između profesora i učenika puno veća. A pri upisu u školu zapravo napravim jednu stvar koja je odlična, nažalost nije izvediva u možda velikim državnim sustavima, a to je obavim razgovor sa svakim djetetom pojedinačno. Znači, nakon što prođe jedno prvih par tjedana škole, zapozovem na jedan razgovor svako dijete. To je prilika da dijete upozna mene, da ja upoznam dijete i da se stvori jedna baza povjerenja. Na taj način dijete ne dolazi nekome strancu zapravo na razgovor, već jednoj osobi u kojoj osjeća jedno povjerenje i jednu sigurnost. I zaista moram reći da meni učenici dolaze sami, da mi se često obraćaju za pomoć i jako sam sretna radi toga. Jer mislim da vrijednost struke je zaista velika. Ljudi se obrazuju za razno razna zvanja, uče kako voziti auto, polažu vozački, a zapravo niko ne uči kako biti sretna i zadovoljna osoba, kako rješavati svoje životne probleme. Mislim da je pošteno, evo pri samom smo kraju, mislim da je još pošteno da spomenemo i učitelje u cijeloj ovoj priči. Kad se oni suoče zapravo s tom djecom koja su tako još razigrana, vesela, teško im je možda provoditi 14 godina ili 15 godina te puste sate, slušati sve te predmete. Što biste njima savjetovali, kako se nositi sa nedisciplinom možda učenika? Kako bi se trebali postaviti u razred? Da, danas sve češće se govori o nedisciplini učenika. Mislim da kolege moraju, naravno, i većina kolega zapravo radi na svom suvremenom osposobljavanju i shvaća zapravo da su se društveni uvjeti jako promijenili. Vi više nemate poslušnog učenika koji sjedi u razredu i čim profesor uđe se prepadne i dobar je, miranje. Djeca su puna pitanja, često su u nekakvom otporu. Ono što primjećujemo danas svi u srednjim školama, da djeca sve teže kontroliraju svoje emocije, pa često izražavaju svoje nezadovoljstvo, svoj bijes na jedan neartikuliran način, jedan socijalno neprihvaćen način. Tako da su izazovi na današnjeg suvremenog učitelja zaista veliki. Mislim da postaje sve lakše držati svoj predmet, educirati se stručno, na kraju kraja to su ljudi koji su završili adekvatne fakultete, a ovaj pedagoški odgojni dio rada zapravo postaje izazov za suvremeno školstvo. Znači, vi u razred danas kad uđete morate
privući pažnju mladoga čovjeka. Vaša nastava mora biti ispunjena suvremenim metodama rada, mora biti jako dinamična, mora uključivati zapravo oblike i metode rada koje djecu sve više privlače njihovu pažnju, involviraju ih u sam rad, u sam nastavni proces. Na taj način zapravo problemi s nedisciplinom automatski sami opadaju. Isto tako, jako je važno da je profesor pedagoški obrazovan i da ima nekakva saznanja iz razvojne psihologije. Na taj način puno bolje će razumjeti samoga adolescenta i moći ćemo se puno, puno bolje prilagoditi u svome radu. Ja osobno kao psiholog i kao osoba koja radi u školi, zaista mislim da je ova odgojna problematika današnje škole bi trebala postati zapravo jedan centar nas samih, našeg razmišljanja. Znači, ne samo promišljanje kako djecu obučiti određenom zvanju, kako će djeca usvojiti zvanja određena znanja koja su im potrebna, nego kako djeci omogućiti da se razviju u samopouzdane, zadovoljne, samostalne osobe. Znači, ljude koji su samostalni, koji mogu donositi odgovorne odluke, koji znaju biti zadovoljni i uživati u svom životu. Ja mislim da smo čuli jako puno lijepih i korisnih savjeta. Nadam se da smo barem ovu temu koja je dosta kompleksna obradili na što moguće korisniji način. Gospođa Marina, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, ostanite još malo s nama. Slijedi presjek tjedna. To su nove nade u ostanak i opstanak liječništva u Republici Hrvatskoj. Ovih dana radimo i na velikim strateškim promišljanjima kako zapravo te mlade ljude zaposliti. I ja puno nade polažem u sastanak idući tjedan u Ministarstvu zdravlja gdje će biti ministar znanosti, obrazovanja i sporta i da se napokon ta dihotomija između ovog obrazovnog dijela i ovog liječničkog dijela prebrodi, da se spoji, da ljudi znaju doslovce sad kad su završili fakultet, što ih čeka u životu, gdje su im šanse za zapošljavanje i kako zapravo posvijestiti sebi kakav život ih čeka. I naravno time, smanjenjem neizvjesnosti, njihova šansa za ostankom u Republici Hrvatskoj se povećava. Otvara mi vrata, znači što se tiče razvijanja moje karijere i ponajprije mislim na Hrvatsku, jer za sad se ne mislim seliti nigdje vani, jer dajem Hrvatskoj jednu šansu. Prekrasan krajolik, razgledanje povijesnih lokaliteta na Kozjaku, upoznavanje flore i faune, u svemu tome mogli su uživati učenici srednje škole Braća Radić iz Nehaja. Zahvaljujući akciji Muzeja grada Kaštela upijali su prirodne ljepote i uživali u druženju. Pa prije svega to je bilo jako lijepo iskustvo i interesantno. Vidjeli smo dosta ovih naših domaćih arheoloških nalazišta za koje niti nisam znao prije nego što smo krenuli na ovaj izlet. Upoznali smo nove lokalitete na Kozjaku, nove povijesne i bitne stvari koje su iz prapovijesti, ali su isto tako nama jedan dio kulture. I mislim da je bilo jako prije svega poučno i malo smo se prošetali pa nam je to dobro ovako i za zdravlje i tako, ali za kondiciju isto. Kozjak je tu oduvijek. Svaki dan ga gledamo, a kao da ga ne vidimo, slabo ga poznajemo. I danas je kao i nekad još uvijek očuvani prirodni kulturni krajolik s mediteranskom vegetacijom i arheološkim lokalitetima, ističu iz Muzeja grada Kaštela. Riječ je o godišnjoj redovitoj akciji u koju se muzej uključuje svake godine. Ovaj put pomogli su im Bratovština Svetog Ivana od Birnja, Turistička zajednica i Hrvatska gorska služba spašavanja. Članovi GSS-a vodili su račun da svi učenici sretno stignu na odredište. Zato su održali predavanje djeci o tome kako se pripremiti na izlet u prirodu. Šta ponijeti, kako se pripremiti, sve iz razloga da
preveniramo moguću nesreću do kojih može doći ukoliko ljudi ne poznaju uvjete u koje se upućuju, znači reljefne, vremenske i tako dalje. Iz drugog razloga smo mi danas tu bili sa našim prijateljima iz muzeja s kojima surađujemo i na nekim drugim projektima, a to je i ovaj sigurnosni aspekt, znači na 50 djece koliko je bilo danas na ovom edukaciji u prirodi, znači mi smo uvijek prisutni kod nekih većih manifestacija. Unatoč lošim vremenskim prilikama, djeca su uživala. Odlično su se snašli u prirodi i napokon postali svjesni da žive pod dno jedinstvenog arheološkog lokaliteta u kojem posebno u proljeće buja život. Vrijeme nas je poslužilo, zaista upravo prve kapi kiše padaju, tamo je to tako i trebalo. Mi smo se puno bojali kako će sve to skupa izgledati, da ovaj kontakt s prirodom djeci zapravo ne bi bio ružan. Bilo je sve jako dobro. Kako su djeca prihvatila, imamo mi tu djece koja žive s prirodom, a imamo i onih kojima je ovo možda i prvi susret s planinom, s prirodom, pa i kulturnim lokalitetima u jednom prirodnom ambijentu. Za nas kao školu vrlo je važno da djeca se upoznaju i s jednim i s drugim elementom, kako kulturnim, tako i prirodnim. Cilj muzejske akcije bio je pokazati kako se povijesni artefakti i znamenitosti ne griju samo u muzeju, već su prisutni i u prirodi, koju često doživljavamo površno, rijetko se prepuštajući trenucima kada u prirodi uživamo punim plućima. Zapravo nije bilo preteško šišati, samo sam čula vijest za tu kosu ljubavi i jednostavno sam odrezala svoju kosu za ljubav te djece. Nije mi bilo teško, osjećala sam se dobro i toj djeci nikad neće narast kosa, a meni je već pola narasla. Meni je ovo najdraža dužnost u cijeloj godini i to baš rado pristupam tome svaki put. Svaki put me veseli koliko je te djece koje mi želimo i moramo nagraditi jer su uspjesi koji postižu fenomenalni. Meni recimo draga priča da neko zasluži nagradu kao đak, onda se vrati kao uspješan sportaš, imamo i takav slučaj danas. A najdjelom je fenomenalno je, tu je skoro 50 djece sudjelovalo. Ne možemo nagraditi svih, ali smo odlučili da svako zna da njegov rad primjećen, pa smo im dali neka prikladna priznanja. Bilo je to sve za danas. Hvala vam na pozornosti i do sljedećeg tjedna. Srdačan pozdrav!